Dragi ljubitelji prirode, planinari, dobrodošli. Evo nas opet, danas ćemo posjetiti vrh broj 37, Vodenica. Visok je 538 metara i nalazi se u području 7, Karlovačko Pokuplje, Kordun i Banovina, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi ćemo krenuti pokraj mjesta Veliki Erjavec, to je negdje u Karlovačkoj županiji, i onda idemo dalje. Na uspon. Očekujemo ugodno vrijeme, druga polovica proljeća je, temperature veće od 20 stupnjeva, znači trebalo bi biti lijepo. Evo, sad kao i uvijek da vidimo našu komut rutu, gdje ćemo se parkirati i kud ćemo sve ići. Pa da vidimo. Tu smo, evo ga ruta, znači Vodenica 538 metara. Krećemo ovdje pokraj sela Veliki ili naselja, ne znam o čemu se radi, da li možda i grad, Veliki Erjavec i pokraj naselja Svetičko Hrašće, znači tu negdje na ovoj cesti ćemo se parkirati i onda idemo do vrha Vodenica, 538 metara. Znači, stići ćemo negdje ovdje od Karlovca, pokraj Ozlja, to vam se nalazi ovdje u Karlovačkoj županiji. Evo. Očekivano vrijeme hoda 1 sat 25 minuta, 4,61 km, 180 metara uspona. Znači nema baš previše uspona, ali ima hodanja, ajde malo dulje hodanje, ali nije to ništa predugo. Većinom je planinarski put 1,52 km i put, većinom je put, znači 3,09 km, a planinski put je manji dio, 1,52 km. Profil uspona, evo ga, lagani uspon, cijelo vrijeme. Sve do vrha. Uzet ćemo najmanje litru vode za svaki slučaj. Dosta je toplo vrijeme. Idemo sa našim gojzericama, planinarskoj majici i hlačama. Evo, to je to, nećemo više dužiti, da vidimo gdje smo to stigli, gdje smo se parkirali kao i uvijek, pa krećemo na uspon. Stigli smo, evo ga, parkirali smo se ovdje ispod žica, vidite neki dalekovod ili nešto. Evo, ovdje smo se parkirali, vidite kako to izgleda. I sad idemo ovim putem gore. Do vrha Vodenica. Pokrećemo navigaciju kao i uvijek. Evo ga. Vidite, Vodenica. Vrh 538 metara. Nadam se da će se vidjeti, sunce je dosta jako. Evo, navigation. Evo, točno smo se tu parkirali gdje se kreće. I sad, znači, ovim gore putem krećemo. Polako se penjemo, evo, uspon nije strm, više je ravan i dugačak, znači idemo ravnim dugim putem. Nema baš nekih zanimljivosti, samo hodamo, evo, kroz šumu, lagano se ovako penjemo. Ima divljih trešanja, ja mislim, ili višanja, nešto tako. Pada po podu. I evo, ovako vam je, znači to, kroz šumu lagano se penjete, nema pogleda, nema zanimljivosti, samo priroda, paprati i tako, bogatstvo prirode. Idemo dalje prema vrhu. I evo nas, stigli smo, Vodenica vrh, tu se nalaze Kupe, vidite, sad ću vam pokazati kako vam vrh izgleda. Ovako u šumi je jedna čestina, paprati oko po podu i evo sunce ovako obasja. Znači to je vrh Vodenica. Sad idemo tam bliže da vidimo podatke. Desno su Kupe, za sjedit. Evo, Vodenica vrh. Kontrolna točka 2. Metara. Ovdje se nalazi žig.
nadam se da vidite. Tu je jedan žik, možda ima više njih. Aha, evo još jednog. Evo još jednog žiga. I dvije kutije. Vidimo. Ovdje ima bilježnica, vjerojatno za upisati se. Vidite. Zatvorimo. Da vidimo još ovu kuticu. Da opće otvoriti, da se... ova je prazna. Vidite. Ovdje nema ništa. Zatvorimo. Sad ovdje tamo da vidimo kupice. Tu možete doći štiljati. Tako je često. Ovdje. Kupe. Malo je starije drvo, već se lomi. Koliko vidim. Evo, lijepo, barem nešto. Možda nije savršeno, ali barem nešto. Znači, vrh vodenica. Sad ja uzmem žig. Znači, ćemo se malo sjesti. Sad ću vam pokazati rutu. Evo ga. Ovdje smo u hladovini, trebalo bi se dobro vidjeti. O, da vidi se. Evo vidite gdje se nalazimo. Da malo udaljimo. Prošli smo pokraj sela Svetičko Hrašće. Gore do vodenice po ovom putu. Put nema baš neke zanimljivosti. Sigurno ste primijetili da ništa nisam stavio. Nema, ravan je put, crvena zemlja po podu, malo je mokro. Od kiše koja je padala i samo se ide ravno kroz šumu, sve je zeleno i nema. Ravno preko ovdje do vrha. Ima možda dva odvojka i dva skretanja. I to nisu neki odvojci. Vidite kut ide glavna cesta bez problema. Evo ga, to bi bilo to. Sad ja uzmem žik, malo smo se oznojili, išli smo poprilično brzo. Speed hike. I knjižica. Planinarska obilaznica. Evo ga, sad ćemo uzeti. Obavezno morate imati boju, jer često na vrhovima nema, evo mi imamo crnu, ovo imam da pritisnem malo s tim. I vaš dnevnik naravno. Evo gdje smo sad, sad ću vam pokazati. Evo ga, Karlovačko pokuplje, Korduni, Banovina. Vrh vodenica. Tu sad ja idem po žikta. Evo, idem ja uzeti žik pa ću vam pokazati žik koji sam uzeo. Evo ga, uzeli smo žik. Vidite, vodenica 538 metara. Evo ga. Vidi se super, crni žik. Slikali smo se. Evo nam potencijalni thumbnail za video. Nadam se da vam se sviđa. Evo ja i vrh vodenica. I to je to, odmorimo još možda koju minutu, dvije i vraćamo se, evo, istim putem kojim smo i stigli. Vam još jednom ovdje pokažem. Znači vrh. Jako lijepo se vidi ovdje. Vodenica.
538 metara. Dalje ne znam kuda vodi staza. Ovdje imamo i kamanje, lijevo, DPP desno. Znači vodi valjda do kamanje, šta god to bilo. A DPP, od tu smo stigli. Znači tamo ušao. Evo, unutra vidite moje stvari. Uzmem stvari i vraćamo se, evo, ovim putem. Nije bilo neke zanimljivosti. Tako da nisam vam ništa snimio, možda u povratku šta vidim. Pogleda nema. Evo, i tu se vraćamo. Evo, ovo vam je najbolji pogled što sam našao s Vodenice. Ovdje je nešto malo srušene šume i kao nešto ste vidi, ali nije to baš, evo. Evo, to je neki najbolji pogled što imamo i jedini. Cijelim putem ovo je jedni pogled. Ovdje malo prije vrha, evo. To jest poslije sad kad se vraćam. To je neki pogled, ne znam uopće šta vidimo. Vidimo neki istočnu, jugoistočnu stranu. Evo, pa idemo dalje, spuštamo se. Evo ga, ovdje se nalaze košnice s pčelama. Da ne bude baš da nikakvu atrakciju nismo snimili. Baš pčelari rade. Pa idemo dalje. Kod spuštanja, evo, ne ulazimo ovdje, već smo blizu automobila, ali evo malo se vidi između drveća. Tu je čak nečiji vinograd. Evo imamo mali pogled, ha ne znam, na sjeveru, istok. To bi prema Jastrebarskom trebalo biti. I dalje se spuštamo. Evo već ovdje je navoženi put, tu dolje nam je automobil. Da, evo nas, stigli smo, vrh Vodenica obiđen. Pa nije bilo nekih puno zanimljivosti, evo, vidite ovako u prirodi, možete uživati koji je ovdje gdje smo se parkirali. Evo, mnoštvo zelene prirode. Sad ćemo kao i uvijek zaustaviti rutu. Navigaciju, evo ga, samo da je stavim. Ne znam koliko će se vidjeti, ovdje je jako puno sunca. Baš je sunce jako. Ali evo ga, probat ćemo. Znači stop. Stop. Nešto mi se dogodilo s rutom. Znam se da ćemo uspjeti to osposobiti. Događa. Sad se kao pauzirala ruta. Evo ga, uspio sam. Finish and save. Yeah. Hiking, yes. Skip, nešto, neki ekran za slikanje nam se otvorio. Evo ga, Vodenica, vidite vrh. 538 metara, nadam se da će se vidjeti. 0,54 sati, znači 54 minute vrijeme hoda. 4,73 km, 5,2 km na sat. Hodali smo malo brže. Profil uspona, 170 metara gore i 170 metara dolje. Evo, finish. To je to, dobro, uspjeli smo spremiti rutu, to je najbitnije. Nismo se mogli izgubiti, potpuno je ravno. Skratimo naš postoj. Potpuno je ravno, tako da se nismo mogli izgubiti, samo idete ravnim putem gore i ravnim putem natrag. Jednostavno, evo ovdje je možda najljepši pogled. To bi bilo to za danas, ako vam se video svidio, ako ste uživali u prirodi, nažalost nije bilo baš nekih pogleda.
lajkajte ovaj video, pretplatite se da vidite i ostale moje videe. Znači, mi obilazimo sve hrvatske vrhove. To je serijal gdje ja obilazim iz hrvatske planinarske obilaznice sve vrhove u Hrvatskoj najviše. Za sad smo, ne znam, nekih 40-ak obišli, ali skupljamo polako vrh za vrhom. Također, ako ste u mogućnosti, možda da donirate koju kunu ili euro, skupljam u fond za Južnu Hrvatsku, znači za Južne Hrvatske otoke. Ja sam iz Sjeverne Hrvatske, iz Hrvatskog Zagorja, tako da dosta je skupo smještaj, prijevoz, autoput, trajekti, pogotovo otoci. Pa ako možete pridonijeti s kojom kunom ili eurom, imate dolje link ispod videa. Ako ne možete, nije bitno, glavno da uživate u videima i da gledate, lajkate. Možete eventualno podijeliti s prijateljima, ako imate prijatelje planinare, da i oni uživaju u predivnoj prirodi. I to bi mi već puno značilo ako ne možete donirati. Znači, samo gledanje i dijeljenje već mi puno znači. Evo, to bi bilo to za danas. Vidimo se u sljedećem videu. Lijep pozdrav, ljubitelji prirode, i pozdrav, vidimo se!